Gospodin danas govori u ovom mjestima evanđelja i govori evo, o nekim stanovima koje nam pripravljaju nego, ako budemo istinski na mjestima evanđelja. Pa molimo Gospodin da nam pomoge da čujemo što nam danas želi reći. Ujedno danas je spomendan, sam pričinio da nas imamo dan, spomendan blaženog Ivana Mercija, velikog svjetoga Božijeg i na mjestima evanđelja Hristova. Nek na Gospodin pomogne njegov zagondar da naše srce gori poput njima, koji nije bio svećenik, ali je bio vjerni lajnik, koji čije srce gorjelo njegovom mladom životu mladi umro za Gospodin. Tako bi svako srce trebalo gledati. Čut ćemo danas pitanje, nije li Bog zadovoljan sa Isusom? Nije li bio sigurno za njim? A dalje sa nama? To se svako od nas treba dobro pripraviti. Pa evo, Božom pomoznom da budemo tebi otvoreni, tebi predani, da ti se darujemo i da naše srce gori za tobom, da budemo tvoji instrumenti, tvoja sredstva. Pokajmo se, ispovjedaj se. Smilovao nam se,
su se u svakodnjem služenju zanimaraju njihove udovice. Ona je storica na to sazvaše množstvo učenika i rekuše, nije pravo da mi napustimo riječ Božju da bismo služili kod stolova. Ne pronađite, braćo, između sebe sedam muževa na dobro glasu, punih duha i mudrosti. Njih ćemo postaviti nad ovom službom, a mi ćemo se posvetiti molitvi i posluživanju riječi. Prijedlog se svidje svemu mnoštvu, pa izabraše Stjepana, muža puna vjere i duha svetoga, zatim Filipa, Prokora, Nikanora, Timona, Parmenu, te Antiohijskog vidošlicu Nikolu. Njih postave pred apostole, a oni pomolivši se, polože na njih ruke. I riječ je Božja rasa, uvelike se množio ovoj učenika u Jeruzalemu i veliko je mnoštvo svećenika prihvaćalo vjeru. Riječ Gospodnja.
da se ne uznemiruje srce vaše. Vjerujte u Boga i u mene vjerujte. U domu oca mojega ima mnogo stanova, da nema, zar bi vam rekao, idem pripraviti na mjesto. Kad odem i pripravim na mjesto, ponovno ću doći i uzeti vas k sebi, da i vi budete gdje sam ja, a kamo ja odlazim, znate put. Reći mu to, pa Gospodine, ne znamo kamo odlaziš, kako onda možemo put znati. Odgovori mu Isus, ja sam put, istina i život. Nitko ne dolazi Otcu osim po mene. Da ste upoznali mene i Otca biste mogli upoznati. Otca da ga i poznajete i vidjeli ste ga. Kaže mu Filip, Gospodine, pokaži nam Otca i dosta da mi je. Na to će mu Isus, Filipe, toliko sam vremena s vama i još me ne poznaš. Tko je vidio mene, vidio i Otca, kako ti onda kažeš, pokaži nam Otca. Ne vjeruješ li da sam ja Otcu i Otac u meni? Riječi koje vam govorim, od sebe ne govorim. Otac koji trebi u meni, čini djela svoja. Vjerujte mi, ja sam u Otcu i Otac u meni. Ako ne inače, zbog samih djela, vjerujte. Zaista, zaista kaže vam, ko vjeruje u mene, činit će djela koje ja činim i veća će oni činiti jer ja odlazim Otcu. Riječ Gospodnja. Nedostaje onih koji su danali Boga Božjega.
I mi smo pozvani ne samo da govorimo Bogu, nego da druge do Boga dovodimo, da se ponašamo kod turisti. Šta turisti rade? Dođu u grad, uzmu fotoaparat, kameru, sve živo i snimaju i slikavaju i onda drugima pokazuju fotografije da se svi lijepo divi. A ne upućuju druge na to, na te prirode znamenitosti, ne znam gdje su bili. Tek upute na to, tako i mi teoriju znamo, ali upućujemo na onoga koje iza toga postoji. Svi mi znamo vrlo lijepo govoriti o Gospodu, zašto onda druge ne obraćamo. Zašto se drugi na naš govor ne pokrenu? Zato jer fali autentično iskustvo Boga može. Da vatra mora sad se zapale u srcu. Dakle, nije dovoljno govoriti o Bogu, nego treba Boga donijeti ljudima. Da bi smo ga donijeli, on mora biti u srcu. Ako nije, onda džaba ja govorim. Dakle, da bi smo donijeli nekomu Boga, mora biti kanal. Pustit se Bogu, sve svoje razume, biće, pamće, volju, sve može Bog predati, da se Bog samo služi, da me koristi, da budem instrument. To Bog traži, poput Samarijanke. Ona je srela Isusa i onda je drugi mešta i svjedočio. Onda su drugi zaželi da i oni vide Isus, onda su došli. I onda su ga upoznali, onda sve šta se desi. Onda su rekli, ne vjerujem više zbog tvog govora, nego što smo sami čuli, znamo da je on uistinu spasitelj svijeta. Dakle, svi smo poznali voditi druge do tog susreta s Bogom, da se drugima vjera nađe i zapale. To nam je dužnost i to je naš poziv. Da nas mijenja, da djeluje na naše živote Božja milost, da i druge živote mijenja. To je jedno. Danas što Bog želi reći. Druga stvar danas, kaže Isus, pripravio sam vam mjesto, idem da vam pripravim mjesto. E sad, braćo moja i sestre moje, Bog je umro da bi nama pripravio mjesto. Da bi mi mogli vječno sretno živjeti s njim u nebu. Zato je dao posljednju kap svoje krvi poništi svoju priču. Zato. E sad, svjedočanstvo toga, ono što ono životu, najbolje imamo iz primjera svetaca, pa nam oni govore o tome. Evo samo dva primjera kratka. Prvi je sveta Mala Tereza, jedinstven san njezin. Za Malu Terezu smo svi Bogu hvala čuli, molimo i podmalimo. Živjela je vrlo kratko, 24 godine, od 1875. do 1897. I ona govori u jednom snu. Živjela je vrlo kratka, velika svetica. Malo godina, jako veliko stvari za Boga učinila. E sad kaže u snu, kaže prvi osmi zore, kaže u snu, a sam je Bog. Njoj su kazali tri kamenčići koji su E sad, opazi tri kamenčići. Sve su bile prikrivene poprenom. Ona nije mogla direktno vidjeti. Sad se pitala ko je to. Kaže ono, kako bi bila sretna da vidi koja je jedna od njih, barim jednu da vidi. I sad u tom trenutku kad veličate jedna je otkrila svoj identitet, jedna od tri. Dakle, ona sad vidi kroz tu poprenu, vidi da je to njihova časna majka Ana od Isusa, ona je utemeljiteljica bila Karmen od Hramsu. I sad objašnjava kako izgleda ta časna majka sa onom svijetu. Kaže, njezino lice bijaše lijepo nad narodne ljepote. Nikakva zraka nije iz njega izlazila. Ipak sam usprko skopreni koja nas je ovdje ubijala, vidjela to nebesko lice obaseno neizrecivim blagim svjetlom. Svjetlom koje lice nije primalo, nego ga je samo iz sebe proizvodilo. Lice te duše je svjetilo neopisivom srećom. To je iskusila Mala Tereza. Kaže ona, više mjeseci je prošlo od toga, a meni je to duboko usjećeno moje razlike, moje srce, moje iskustvo. Zašto? Zato je bilo utemnično. Vidjet sreću nema preko lica, to je težno častno. Sad ona pita da li je častno majko. Hoće li me, dragi Bog, ostaviti dugo na zemlji? A
da hoće li skoro doći po mene. Ovaj kaže, smiješti se, nijem da uskoro. Skoro će doći, od tebe ja to dobro neće. Izbi da je došlo skoro i odmrlo te četvrte godine. Ona kaže dalje, koje pitanje postavlja? Je li Bog samo zapravo? Pazite što svetost pita. Nek' znao što može ozvjeti moga, ne znam, koga već, hoće li meni krenuti posao, hoće li mi sin, će, hoće li šta ću, nakle, kako ću, šta ću. Nema takvih pitanja. Direkt, je li Bog samo zapravo? E ja sad vas pitam, je li Bog samo zapravo? Pitam se. Ivane, jer Bog s tobom zadovoljno? To treba svako odgovoriti. Bilo bi dobro da sad dođete svi ovdje vam, pa jedan po jedan, da kaže šta misli o tome. Jer Bog s vama zadovoljno? Pogledajte mi pitanje. Što pita sveta za Boži? Što pita djete Boži? Samo me to napomeni, pa dobro dođe se ti samo zadovoljno. Kako ja živim, kako ja molim, kakav sam ja svjetljiv. Ili nam tebe omoći, Bože, da budeš zadovoljan sa ovom istinci? Jer se ponašamo onako kako ti tražiš? Jer svijeti Bože zadovoljan? Jer ih ignoriju? Jer ih izvrćem pa na svoj lin pokrećem? Jesi li ti Bože sa ovom zadovoljan? Kako divno pitanje? Glavno pitanje Bože djece. Tako nek nam ovo odzvanja na nas. Tako da možemo malo razmišljati o tome Bog samo zadovoljati. Jer će nas dovesti do istine. Ako smo istini, doći nas do istine, pa ćemo se moći točno ponavljati. A, kaže ona dalje, ovoj svetoj majci Ana. Do tada sam bila potpuno ravnodušna, nikad i nisam se zazivala, nisam na nju nikad pomislila. Znala je da ona živjela svetim životom, Bogu hvala sve pomenu, pa kaže, ali tu mi se svetsko volio, kaže, tad sam vidjela koliko me ona voli, koliko ja nju volim. Jer, braći sestre, ona je koji voli Bog. On voli onoga koji je u Bogu. Ona je koji Bog od njega voli. Ne mogu ne voliti brata svoga, voli Bog. Jer moj brat voli Boga Isu. Mogu ga ne voliti. To je jedno iskustvo. Drugo iskustvo, sveta postina Kovalska kaže. Bože, slava je tako velika da je čak ne želi pokušavati pisati. Evo što ona kaže. Ona govori, sad razumije svetog Pavla koji je rekao, to ljudsko oko nije vidjelo, uho čulo, nije srce osjetilo, nije. Za ovo što je Bog naš, zašto je Bog umro i što nam on pripravio neki. Kaže, Gospodin je dao poznati radosti neba, kaže sveta Faustina, i lice Bože je tako lijepo da duša upada stalno u nove zanose, kad ga promatra. A vidite, tako mi vidio se koji su vidi, ne znam, Lourdes, Fatima i druga mjesta. Njima je bilo jako, jako teško se izviđenja vratiti nazad u normalni život. Interesantno da svi nisu. Oni su bili kao zanose kad su bili u osjeću, kad nisu bez njima. Jedno su bili tužni što moraju otići iz mjestnog iskustva i vrati se opet među nas među svijetu. Eto što radi Bog svojim. Tako je velika, tako je milost. Evo, da ja živim tako da već onaj gdje zna što me čeka da ide s nasim, dakle, živim tako kako Bog želi. Znači, svi padaju za nas. Kako je to samo za nas, nekako da nikada ne gleda. Ili svet Ivan Bosko koji je samo vidio rajsku svjetlost, pa je on Bog za nas, ovo. Cijeli život ga je to održao. I sad zamislite koliko je onda vrijedno krize i bez osjećaja promišljenja kad neko kaže tako ti koji su molitve, drž se ti ove zemlje, to je niko se nije vratio s ovoga svijeta i tako koje floskule čujemo te sve. Kako je to žalost. Ili neki kažu, meni ne treba ništa bolje od ovoga, ovo je sasvim bolje, ne treba ni meni ne treba ništa, samo me ne diraju ništa, sasvim je dobro. Prizemno, žalostno, tužno i javno. Pa kaže sveta Faustina, dane padne se na gor i čini nam se kao da kao da ide vrijeme ona, draga nema naprijed, ali kad dođe neshvatljiva radost i sreća sve se zaboravlja. Čim pređemo u prag vječnosti, kad dođemo
sve što te zadesilo. I kažeš kako je to brzo, kako je to lako bilo, odnosno kako smo nagradu dobili. Stoga neka Gospodin vaše srce podigne, naše srce na ovom iskustvu, da budemo na čunac od nebeska priča, što nas čeka i kako je to divno. Da budemo namjestiteli glasnici ove istine, Bog ti pripada Hristo, Bog te zove, brate i sestro, primi i osvoj srce mijenja se. Postoji samo jedna istina, dakle, jedinstveni put. Isus Hrist koji visio na križu nam je put. Isus Hrist. Stoga hvala ti Isuse, možemo reći na kraju što si danas u Bogu. Hvala ti se što si ono da bi meni osigurao takvo mjesto. Hvala ti se što si najstražnjeno srću na križu umro, da bi smo mi bili jedni takvi radosti. Hvala ti Isuse što da me pomisao mijenja. Da kaže, hvala ti se što si umro za mene, pa ne izgovara to ono automatski. Sve se vraća, sve. I što je prošlo, i što su moji grijesi njemu učinili, i što je on učinio za mene. I moram me potaknuti, ako želim autentično iskustvo Boga, to me mora potaknuti na kajanje, a ne površinski i kozmetički. Nego da se kajem svim srcem svojim za svaki pa i najmanji grijeh i da hvalim Boga što je tako veliko, što mi daje mogućnost, što mi oprašta, što mi vodi putem neba, ako to ja želim. Pa Gospodine, ne želim u svim nebo, a pomijem nam srce, ne ovako kako smo sad. Pomozi nam da budemo svjedoci i da budemo sretni. Amen. Vjerujem u jednoga Boga. Uputimo svoje molitve dobrome Bogu koji nam se u Kristu Isusu objavio kao put, istina i život. Recimo zajedno, usliši nas Oče Sveti. Usliši nas Oče Sveti. Za crkvu koju si poslao na vještanje i spasanje svim ljudima, udjeljuj duha svoje ljubavi da može ispuniti zapovjed svoga spasitelja, molim te. Usliši nas Oče Sveti. Za sve koji su kršteni u Kristovo ime, daruj nam milost ustrajnosti i izgradnju kulture Evanđelja među svim narodima, molim te. Usliši nas, Oče Sveti. Za ljude koji sudjeluju u javnim poslovima, nadahnuj ih duhom svoje istine da budu promicatelji mira, pravde i solidarnosti, molim te. Usliši nas, Oče Sveti. Za sve mlade koji traže smisao života, prosvjetli ih svojim svjetlom da spoznaju i upoznaju tebe izvor prave ljubavi i istine, molim te. Usliši nas, Oče Sveti.
za ovu našu zajednicu, ujedinjenu oko Uskrsloga Krista. Pomozi nam da i mi postanemo put i istina i život za sve ljude s kojima se susrećemo. Molimo te. Za naše pokojne koji su se nadali susretu s tobom, uvedi ih u svoje kraljevstvo i na starnim stanovima kojim je tvoj sin pripravio. Po svojoj milosrdnoj ljubavi, Gospodine, oslobodi nas pandemije koronavirusa, molimo te. Primi, Oče, naše molitve koje te upućujemo s ovoga slava, ti si nam u svome Sinu objavio put do radosti i punine života. Pa te molimo, daj nam svoga duha kao vođena na putu, kako bi jednom stigli u obećanu vječnu domovinu, gdje ti živiš i kraljuješ u sve vijeke vjekova. Thank you.
primite od ovoga svi ovo i moje tijelo koje će se za vas predati. Thank you.
Pomolimo se, budi Gospoda za svoj narod na pravnoj sva s nebeskim otacima, daj da stane grešno si priječe u novi život. O Hristu Gospodinu našem. Gospodin s vama. Bog vas je kupio smrću svoga jedinica, te postalo ste djeca Božja, nek vas obraduje svojim blagoslovom. Krist vam je dao punu prave slobode, nek vas učini dionicima vječne važne. Po krštenju ste u njemu vjerom uskrsili, živite svijetni život, da ga jedan sretnete u vječnoj domovini. Blagoslov Boga svemogućeg Oca i Sina i Duha Svetoga.